Bok, dobrodošli u novu epizodu serijala Sve što beba treba. Tema današnje epizode je laringitis. Doktore, koji su prvi znakovi laringitisa? Nekad davno sam ja napisao, sretni su roditelji koji ne znaju o čemu je ovdje riječ. Naime, riječ je o nerijetko vrlo dramatičnim trenucima kada se dijete usred noći budi, počinje loviti zrak, kašljati, teško disati i proizvoditi zvuk koji nalikuje glasanju tuljana ili lavežu psa. Naime, ovdje je riječ o jakom otoku sluznice u području ispod glasnica, do kojeg dolazi uobičajeno uslijed nekakvih virusnih infekcija. I dijete je prehlađeno, legne i kad dođe u horizontalu, znači sav ovaj tlak tjelesnih tekućina koji nam je najveći u nogama dok sjedimo ili stojimo, se počne povećavati tu gore, ta tekućina krene gore i naotiče ta sluzica u području ispod glasnica i onda najedanput se zapravo dijete budi, lovi zrak i nije mu dobro. Nažalost, dakle, u određene djece se to voli ponavljati, dakle, nije sad, dovodi se jedanput pa nikad više, znači određena djeca su, ajmo reći, sklonija takvom problemu. Cijelo vrijeme dok vi pričate, ja razmišljam o svom djetetu jer moje dijete eto baš ima problema sa laringitisom i baš se često to ponavlja. Što biste vi preporučili kada se dogodi napadaj laringitisa? Da li je potrebno otići u bolnicu? U kojem trenutku bi bilo potrebno recimo otići u bolnicu? Dakle, ovako, kad imamo ovakve ponavljajuće priče, prije svega dijete se mora odmah staviti u uspravni položaj, posjesti. Ono što jako pomaže zapravo smanjenju otoka sluznice, to je vlažan i hladni zrak. Znači, treba otvoriti prozor, ako posjedujete, a obično roditelji te djece posjeduju inhalator, mogu se odmah staviti u inhalaciju, dakle, stavi se tekućina, po meni je najbolje hipertonična otopina morske vode, to je 2,3% otopina morske vode, koja vrlo učinkovito smanjuje otok te sluznice. Obično ti roditelji već kod kuće imaju određene lijekove koje stavljaju u inhalator, dakle, pridržavajući se uputa liječnika, to se inhalira. U određenim situacijama se mogu dati i kortikosteroidni čepići, što opet roditelj treba dobiti poduku od svojeg pedijatra i u pravilu to se rješava doma. Samo u situacijama, dakle, kad vi vidite da je dijete izrazito lošeg općeg stanja, da nikako ne može disati, da su mu plave usnice, da nema glasa dok plače, to je znak da je problem jako izražen i tada treba zvati hitnu pomoć. Do koje dobi se najčešće pojavljuje laringitis? Pa to se javlja kad su djeca mala, kad dijete poraste, onda su te strukture veće, pa se to i ne javlja. Znači, predškolska doba. U redu. Hvala vam, dragi doktore, i hvala vama što ste nas opet gledali i vidimo se u idućoj epizodi.